Dobar dan, ja sam gospodin Crafting Minecraft Videos i danas ću vam dati tur moje kuće i onda ćemo vam pokazati izdaleka. Znači, ovo je dnevna soba, vrlo lijepa, evo tu je kamin i mala biljka i maca. Ovdje je mjesto za uživanje, znači TV, kauči, stol, klima zavisi. Sada idemo u kuhinju, ovdje su mi roditelji, zovu se Sofija i Marko. Ovdje je kuhinja, ništa drugo za reći. Ajmo mi gore. Evo nas gore. U spavaćoj sobi smo. Sad tu je odmar, krevet i tepih, ovo jedna klima. Idemo radno. Sad tu u radnoj sobi je radni stol, kompjuter, ovo. Čudo, još jedna klima. I idemo u kupaonicu. Kupaonici je kada vete, mislim te kupaonica. Sad na krov. Sad smo tu na krovu, tu mi je jacuzzi, klima uređaj, vješalicu za veš. Kave. Kava. I to je bilo otprilike to za moju kuću. Nadam se da vam se svidjela. I samo da vam pokažem još zid sa strane. Evo ga, zid sa strane. I to mi je otprilike to. Doviđenja.